jedan lijepi pozdrav iz Bečkog trećeg kotara, svim prijateljima naše krovijene vijesti. Pozdravljam naravno prvo njih, a onda ću malo pričati o ovim našim ovdje eksponatima koje pripremamo za Božić, a to sve na humanitarnoj bazi i sve ovi eksponati koji su ovdje napravljeni će da prilikom prodaje dio novca ide u Bosnu i Hercegovinu, u Vareš, za dom za nezbrinutu djecu i u Osijek, dom Klasje, također za nezbrinutu djecu. Razne vrste izvadaka na drvetu, od svijeća, od sjelica, stiropola, slika i svega ostalog, sve će vam biti na dijelu i na dohvat ruke u prvoj nedjelji adventa, znači u našoj crkvi Amhof. Vrijeme je Božića, vrijeme je darivanja, vrijeme je kad mi ljudi moramo biti ljudi. Da bi bili to, moramo dati malo dio od sebe, moramo pomoći onima koji ne mogu, a isto moraju živjeti. Ovdje bih zaista pohvalio našu članicu Ivanku Jurić, koja je idejni začetnik ovoga svega i koja je i voditelj ove radionice, koja je zaista jako puno uradila za taj dio posla, kao i našu predsjednicu Brigitu Batinić, koja djeluje stvarno zaista fenomenalno, iako ima puno posla, ali je dio svog života, dio svega ovoga dala ovdje, a sve za pomoć toj djeci koja žive i u Varešu i u Osijeku. Zaista nam je cilj da im pomognemo na bilo koji način. Pomoći ćemo im zajedno sa vama, dragi prijatelji, koji ćete kupiti dio ovih proizvoda ili honorarno donirati određeni dio novca, a sve ćete znati transparentno, naravno, koliko će novca otići u Vareš, koliko će otići u Osijek. Biće sigurno toj djeci jako drago. Nadam se da ćemo se i mi svi koji pomognemo bilo na koji način osjećati puno draže. Ove žene koje su ovdje radile, koje su članice naše udruge, su zaista fenomenalno odradile svoj dio posla. Mi muški u malo manjoj mogućnosti, naravno, jer nismo baš tako za te stvari. Nama su grubi radovi, naravno, puno interesantniji i jači. Mi smo pripremili ono što se od nas očekuje, a to je da im donesemo kavu, da im donesemo ovih kojekakvih drveća, ukrasa i onoga što je, naravno, muški dio posla. Zaista one to rade fenomenalno i jedno veliko hvala. Udruga Kravata je, mlada udruga Kravata, znači najmlađa ovdje sada momentalno u Beču, u dijaspori. Godinu dana smo samo na svijetu, da kažemo, živimo od 2017. godine. Do sada smo imali razne manifestacije, kao gledanje utakmica, ukrašavanje torti, Oktoberfest. Sljedeća naša manifestacija je šivanje, učenje šivanja, znači radionice koje će trajati non stop. Ta radionica šivanja je naravno 9. studenoga ove godine u Hrvatskom centru, koji nam zaista, mogu reći, izlazi jako puno u susret sa svojim prostorijama i sa svojim timom koji nam zaista izađe u susret svaki puta kad je nama potrebno. Da li mi organizirali bilo što, oni su nama uvijek u stanju dati svoj prostor, na čemu smo im zaista zahvalni. Treba spomenuti slučaj od jučer kad su nam donirali ogroman dio knjiga koji smo sad dopremili tu ovdje u ovaj naš prostor koji sad momentalno imamo. Tu se i sastajemo, tu radimo i svoje sastanke. Ciljevi su nam naravno da povežemo sve hrvatske udruge zajedno. Vidimo što je krov Vijena u Beču, u sportu. Mi bi htjeli da udruga Kravata bude to, ali u kulturnom dijelu. Naravno, to za sad momentalno to jako loše stoji u Beču, jer su udruge nepovezane, razjedinjene, neke stvari se nisu poklopile onako kako smo mi to željeli, naravno, ali ja ću opet spomenuti krov Vijenu koja je zvijezda vodilja ovdje u Beču i kojima svima mora biti ponos što mi Hrvati imamo jedan takav klub u kojeg se možemo ugledati, koji su dobili bezbroj priznanja, ali evo, nadamo se da će udruga Kravata ići tim putem. Imamo od koga učiti, imamo i nešto svoga znanja, pa ćemo to sve zajedno ukomponirati i nadamo se uspjehu. Želimo da se družimo, a uz druženje smatram da želim isto ja osobno nešto naučiti uz to druženje sa smijehom, lakše se nešto nauči, a s druge strane želimo da naša djela dobrovoljno dođe nekom u korist. I to su dva doma, jedan je u Osijeku, Klasnje, a druga je u Vareš.
Znači, mi želimo sa našim vremenom, druženjem postići neku dobru stvar i smatramo da je djeci najbitnije u životu pomoći. Većina, svi iz našeg predsjedništva su u ovom projektu uključeni sa tim da imamo voditeljicu projekta Božićne radionice, gospođu Ivanku Jurić, a ona isto je dio člana našeg predsjedništva. Dobivamo svaki dan nove članove udruge i učestvuju isto ljudi koji još nisu članovi naše udruge, ali žele postati dio te zajednice i to nam je drago da smo korisno i znači druženje i ugodno iskoristiti. Radionica neće se prekidati, sad je znači božićna tema, poslije Božića ćemo nastojati znači da možda napravimo uskrsnu temu putem fašinga, to ćemo se na vrijeme obavijestiti. Imat ćemo još, znači na par mjestima imamo već dogovor, na vrijeme ćete biti na Facebooku obavješteni gdje možete naše stvari pogledati i možda neku sebi stvar priuštiti.